Dobar vam dan i dobrodošli u još jedan ekskluziv. Evo što smo vam danas pripremili. Splitsko-zagrebački bend Dječaci opjevao Sanadera. Postigli su cilj. Premijerovo ime skrenulo pozornost na njihove tekstove. Pop kraljica pauzirala turneju zbog premijere svog redateljskog prvenca u New Yorku. Priznaje, suprug je bio glavni savjetnik. Zakačite se za najzabavnije minute u danu. Gledajte Ekskluziv. Full HD Samsungov monitor i LCD televizor u jednom osvojio je Jurica Tomić iz Požege. Danas vam darujemo prekrasan Samsungov all-in-one laserski pisač, skener i kopirni uređaj za svačiji dom ili ured. On može postati vaš ako pošaljete mail s točnim odgovorom na odgovor@rtl.hr ili nazovete 060 800 333. Današnje pitanje glasi: koliko je u svojoj pjesmi opjevala grupa Dječaci? Ivu Sanadera ili Zorana Milanovića? Sretno svima! Domaći su glazbenici naučili kako se radi dobar PR. Splitsko-zagrebački reperi Dječaci opjevali su u svojoj pjesmi Kurve i olovo samog premijera države. Ime Ive Sanadera doista je privuklo pozornost. Više Željkica Makanec. Koje poput jelena rozge me se groze, ali dolaze na ugao kad im trebaju doze. Imam plantaže dima i vinograde loze, prebacuje na otoke u crijevima koze. Carevi Jadrana, čija je Korčula kujo, ja i Sanader plivamo istom strujom. Lebdim iznad zakona jer pare su zakon, svi političari mi rado daju zaklon. Ivu Sanadera sam spomenuo samo kao određeni bljesak u tekstu. Ne razmišljam ja o njemu uopće, nije mi bitan u životu, bio on premijer ili Michael Jackson. A on uopće nije toliko bitan, on je 100 pjesme, on je samo jedan bljesak koji mora privući ljude da obrate pozornost na sve riječi, jer ljudi inače spavaju dok slušaju pjesmu, uopće ne slušaju tekst. I uspjeli su. Spominjanjem hrvatskog premijera u pjesmi Kurve i olovo, dečki iz Splitsko-zagrebačke grupe Dječaci privukli su pozornost medija baš kao i šire javnosti. Pjesma je doduše nastala još 2006. godine, ali premijer i aktualna situacija u zemlji bili su pravi adut za sadašnju promociju debi albuma koji su nazvali Drama. Sve što vidimo je drama i sve što doživljavamo svaki dan je drama. Nije nam lako. Nadamo se da Dječacima ostatak karijere neće biti prevelika drama, jer ipak su tek kročili na glazbenu pozornicu. Još k tome imaju sreće jer ih okružuje Balkan koji je oduvijek bio neiscrpna inspiracija za društveno angažirane tekstove. Pukne ti leđa, moždina, nisi ni do kolina, papi je odera, ko te jebe, kaži nešto novo. Samsungov all-in-one laserski pisač, skener i kopirni uređaj može postati vaš ako pošaljete točan odgovor na mail odgovor@rtl.hr ili nazovete 060 800 333. Vidimo se za nekoliko minuta.